Još jedna naša priča dobija epilog. Nakon što smo u Dnevniku objavili prilog o porodici Đorđić, koji su zbog lažnih obećanja političara mogli da završe na ulici, predsjednik Milorad Dodik obećao je da će im kupiti kuću. Trošnu baraku i neuslovan smještaj posebno teško podnosi najmlađa u Đorđićima, 11-mjesečna Kristina. Poslije realizacije obećanja predsjednika, protekle 4 godine za ovu porodicu će ostati kao najružniji san. Useljenje u vlastitu kuću vratilo im je osmijeh na lice. Ne znam više šta vam rekla, eto, tačno teško mi je, jer sam 2 godine sam bila mama, 2 godine sam tamo, uvijek su nas izbacili iz stana, i opet kažem, hvala puno predsjedniku Republike Srpske. Pa zahvalna sam predsjedniku Miloradu Dodigu što će napokon imati svoju sobu i svoju kuću. I jedva čekam to, kad se presel da više ne budem u ovoj staroj šupi. Đorđićima jedini prihod je 500 maraka Goranove plate, sa kojom ne mogu da prehrane porodicu i plate stanarinu. Brojna nastojanja da dobiju objašnjenje zašto do sada nije počela gradnja obećane kuće, ostala su bez rezultata. Izbacen sam iz ove kuće, isto živim ovdje u šupi. Taj Đorđić i taj načelnik nisu još došli kod mene da pitaju kako su moja djeca, kako im je, šta im je, djeca se prevladila u šupi, da nije predsjednika, ja ne znam šta bi. Predstavnici savjeta mjesne zajednice Gornji Podgradci, koji su obavijestili predsjednika u slučaju porodice Đorđić, već su napravili uži izbor od nekoliko kuća u podgradačkom kraju. Poslije odluke porodice Đorđić, koja im najviše odgovara, useljenje bi trebalo da uslijedi do kraja sedmice.